Vječna je pamćat, vječno pamćenje samo je ono pamćenje koje ima crkva Božja. Zato se mi molimo kad nekoga ispraćamo sa ovoga svijeta na drugi svijet, pa kažemo da mu bude vječan spomen, vječna je pamćat. Gospode, požao učinske dane. A plače Crna Gora i neka plače ima za kime. Njegovo sveto Hristoljubivo srce je prestalo da kuca